Poštovani gledatelji i dobrodošli u vijesti. Danas ćemo se osvrnuti na kraj Prvog svjetskog rata, to jest na posljedice koje je ostavio na Europu. Prvi svjetski rat je u potpunosti izmijenio kartu Europe. Karlo I, posljednji Habsburški kralj, odrekao se prijestolja, a Austro-Ugarsku je sustigla prijetnja raspada koja je pratila desetljećima. Na njezinu je teritoriju nastalo nekoliko novih država. Područja Hrvatske bez Jadranske obale, Slovenije i Bosne i Hercegovine spojila su se s Kraljevinom Srbijom i Crnom Gorom te je nastalo Kraljevstvo SHS. Na njemačkom govornom području nastala je Austrija, a na području pretežno naseljenom Mađarima utemeljena je Mađarska. Na sjeveru bivše države stvorena je Čehoslovačka. Rusija također više nije monarhija. Boljševička će vlast na području Rusije pokušati izgraditi sasvim nov društveni sustav. U Prvom svjetskom ratu poginulo je približno 10 milijuna ljudi, a 20 milijuna je ranjeno. Na prijedlog američkog predsjednika Thomasa Woodrowa Wilsona osnovana je Međunarodna organizacija za izgrađivanje sustava svjetske sigurnosti, to jest Liga naroda. Jedna od posljedica rata je također epidemija španjolske gripe. Više o tome reći će nam naša Dijana. Dobar dan Teja, dobar dan naši dragi gledatelji. Javljam se ovdje uživo iz Barcelone. S nama je gošća Esmeralda. Molim vas, recite nam kako je stanje u Španjolskoj poslije rata. Buenos días. Situacija je muy delicada. Run. Ispričavam se, čini se da smo izgubili signal. Velike su sile prisilile njemačke predstavnike da potpišu ponižavajući mirovni ugovor u Versaju. Tim je ugovorom Njemačka proglašena isključivim krivcem za rat, a Vilim II. Proglašen je ratnim zločincem. Njemačkoj su oduzete kolonije, njena je vojska ograničena na samo 100.000 vojnika, a pokrajine Alzas i Loren vraćene su Francuskoj. Velika područja istočne Njemačke pripala su novonastaloj Poljskoj, a Gdansk je proglašen slobodnim gradom. Njemačka je ipak najgore kažnjena ratnom odštetom od 132 milijarde maraka. Kako se sa svime nose Njemci, reći će nam Josipa. Dobar dan Teja, dobar dan poštovani gledatelji. Evo javljamo vam se iz kišovitog Berlina. Situacija je vrlo teška, rat je ostavio velike posljedice na ovaj prostor. A kako se s njime nose Njemci, reći će nam naša gošća Hilda Girtel. Hilda, kako se vi nosite sa svim ovim? Loše. Izgubili smo i nabili su nam taj veliki dug i mi to moramo otplaćivati. Ljudi nema, svi sve rade, samo Arbeit, evo kao što vidite, sve se tu radi, mi to pokušavamo popraviti. I pala mi motivacija? Motivacija mi je preživjeti. Možemo. Hvala vam gospođo Hilda, hvala vam dragi gledatelji, evo vraćamo se tebi. Hvala Josipa, došli smo do kraja vijesti. Hvala vam na gledanju i želimo vam ugodan ostatak večeri.